U ime specijalne bolnice za plućne U ime specijalne bolnice za plućne bolesti pozdravljam sve prisutne povodom svečanog otvorenja post-covid poliklinike koja je nastala kao proširenje polikliničke djelatnosti specijalne bolnice ovdje u prostoru Doma zdravlja Istok. Posebno pozdravljam gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Tomaševića. Najprije čestitam specijalnoj bolnici za plućne bolesti u Rockefellerovoj, i vodstvu i svim zdravstvenim djelatnicima i zahvaljujem im na višemjesečnom, gotovo dvogodišnjem radu i naporu u liječenju naših COVID bolesnika. Priliku da zahvalim svim zdravstvenim radnicima i radnicama u zdravstvenom sustavu ne samo grada Zagreba, nego cijele Hrvatske, koje sada, evo gotovo sada već dvije godine su na nogama, pucaju po šavovima i nose se sa ovom pandemijom. Na njima je najveći pritisak od svih u ovom društvu. Jedan logičan razvoj polikliničke djelatnosti u bolnici koja se... Ja ću odmah na početku zahvaliti ravnatelju specijalne bolnice za plućne bolesti, gospodinu, to jest doktoru Artukoviću. Isto tako bi se zahvalio i doktoru Luetiću, predsjedniku Hrvatske liječničke komore, na ovim riječima. Kao što je već rečeno, mi smo sada u situaciji ne samo da se borimo sa prevencijom, da što manje ljudi se zarazi COVID-om, ne samo da se borimo kao zdravstveni sustav sa liječenjem, nego se već i borimo i sa posljedicama koje su ostale na ljude koji su već oboljeli prije od COVID-a, odnosno sa rehabilitacijom. Pa, kao što znate, Žičera nema tu 8-7 uporabodu. Znači, nema tu 8-8 uporabu dozvola već godinu dana. I evo, sad su napravljeni koraci i bio dobar sastavak sa ministarstvom zdravstva, ministarstvom prometa i sa državnim inspektoratom. Kao što i znate, pravni okvir se mijenja ne samo zbog tog razloga, nego i zbog drugih razloga i nadam se da će to biti u što kraćem roku. Kako vrijeme ide, sve manje izvjesno da će to biti na sljedećoj radnici, međutim, ako to bude osjećano, mislim, dok još zapravo počinje sama sezona, mislim da će biti dobro.